I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o kvadriranju monoma. Da bismo najbolje razumeli kako se monomi kvadriraju, najbolje da krenemo odmah sa primjerima i da kroz primjere shvatimo kako se oni radi i rešavaju. Prvi primjer koji bismo mogli da uradimo za danas je da imamo ovako 3x u zagradi pa sve to na kvadrat. Čemu je to dalje jednako? Ako bacimo ovdje pogled, imamo monom 3x koji kvadriramo i sada taj monom kada kvadriramo, ta dvojka će kvadrirati i ovu trojku i kvadrirat će i ovo x. Dakle, 3x pa na kvadrat će biti dalje jednako 3 na kvadrat puta x na kvadrat, a to je dalje jednako 3 na kvadrat, to je 3 puta 3, odnosno 9. Dakle, to će biti jednako 3 na kvadrat je 9, a x na kvadrat samo prepišemo. Dakle, bit će 9x na kvadrat. Ajmo sad da uradimo neki primjer sa negativnim brojevima. Recimo da imamo minus 2y na kvadrat, pa sve to na kvadrat. Opet ova dvojka, koja je, da kažemo, izložilac ovog monoma, će kvadrirati i ovu minus dvojku i kvadrirat će y na kvadrat. Dakle, to će dalje biti jednako minus 2 pa na kvadrat. Obavezno ovdje stavite zagradu zbog ovog minusa. I imamo y na kvadrat pa na kvadrat. Minus 2 na kvadrat, to je kao da smo pomnožili minus 2 puta minus 2. Minus 2 puta minus 2 je 4. Dakle, to će biti 4, a y na kvadrat pa na kvadrat, to je kao da množimo ovu dvojku i ovu dvojku, dakle bilo bi y na 2 puta 2, pa to ukupno 4y na 2 puta 2 je 4. Sljedeći primjer, recimo minus 4x na treći pa na kvadrat. Ovdje opet ista situacija, dakle ova dvojka ulazi u zagradu i kvadrira i minus četvorku i kvadrira i x na treći. Pa ćemo imati da je to dalje jednako minus 4 pa na kvadrat puta x na treći pa na kvadrat. To je sada dalje jednako minus 4 pa na kvadrat. To je kao da smo množili minus 4 sa samim sobom. Dakle, minus 4 puta minus 4 to je 16 puta, a kad imamo y na treći pa na drugi, to je kao da imamo x na 3 puta 2, pa je to dalje ukupno jednako 16x na 6. Sada neki novi primjer, recimo da uzmemo nešto, neki primjer da smislimo sa decimalnim brojevima ili sa razlomcima. Ajmo recimo sa decimalnim brojevima 1,3x na kvadrat y, pa sve to na kvadrat. Opet ova dvojka će kvadrirati 1,3 x na kvadrat i y na kvadrat. Pa je to sad dalje jednako 1,3 na kvadrat puta x na kvadrat pa na kvadrat puta y na kvadrat. To je sad dalje jednako. Da imamo čemu jednako 1,3 puta 1,3. To je jednako tome kao da smo množili 13 puta 13, a to je 169. I samo ovdje stavimo zapetu zato što ovdje smo imali po jednu decimalu posle zapete, pa se u proizvodu očekuje da imamo dve decimale, dakle bit će da je to 1,69 x na kvadrat pa na kvadrat, to je x na 2 puta 2 i puta y na kvadrat, odnosno to je jednako 1,69 x na četvrti y na kvadrat. Da uzmemo recimo sada primjer minus 5a na treći, b na četvrti, da vidimo čemu je to jednako, da ga kvadriramo. Opet ovdje kvadriramo minus 5, dakle bit će minus 5 na kvadrat, kvadriramo a na treći, dakle bit će a na treći pa na kvadrat i kvadriramo b na četvrti pa na kvadrat i to je dalje jednako minus 5 pa na kvadrat, to je minus 5 puta minus 5, to je 25 puta a na treći pa na kvadrat je a na 3 puta 2, b na četvrti pa na kvadrat, to je b na 4 puta 2 i to je dalje jednako 25, a na 3 puta 2 to je a na 6, b na 4 puta 2 to je b na 8. Sljedeći primjer, uzmemo
možda sam neki razlomak, kažemo 3 sedmine, m na kvadrat, n na šesti, pa na kvadrat, opet sada kvadriramo ovom dvojkom razlomak ceo, kvadrirat ćemo i m na kvadrat, i n na šesti, kada kvadriramo razlomak, obavezno neka stoji tu zagrada, zato što kada budemo kvadrirali ta dvojka, će se odnositi i na to da se kvadrira trojka i da se kvadrira sedmica. Ovdje ćemo imati n na kvadrat pa na kvadrat. I imat ćemo n na šesti pa na kvadrat. To je sad dalje jednako. 3 na kvadrat kroz 7 na kvadrat puta n na kvadrat pa na kvadrat. To je n na 2 puta 2. N na šesti pa na kvadrat, to je n na 6 puta 2 i to je dalje jednako. 3 na kvadrat je 3 puta 3, odnosno 9. 7 na kvadrat je 7 puta 7, odnosno 49. N na 2 puta 2 je n na četvrti. N na 6 puta 2, to je n na 12. Sad da uzmemo recimo jedan mešoviti broj, na primjer minus 1,1 x na treći pa na kvadrat. Kada kvadriramo monom koji ima u sebi mešovit broj, taj broj prvo moramo da prebacimo u razlomak. Dakle, kada imamo 1,1, to je dalje jednako 1 puta 2 je 2, plus 1 to je 3, kroz 2. Dakle, 1,1, to je zapravo 3 polovine u obliku razlomka. Prepišemo x na treći pa to na kvadrat i to je sad dalje jednako. Opet sada kvadriramo razlomak, minus 3 polovine pa na kvadrat puta i posebno kvadriramo x na treći. To je dalje jednako sad, minus 3 polovine pa na kvadrat, to je kao da smo minus 3 polovine pomnožili sa samim sobom, dakle minus 3 polovine puta minus 3 polovine, x na 3 puta 2. To je dalje jednako, minus i minus daće plus. 3 puta 3 je 9, 2 puta 2 je 4, dakle bit će 9 četvrtine x na šesti. I na kraju da uzmemo recimo 1,3 p na sedmi q na četvrti r, pa sve to da kvadriramo. Dakle, to je dalje jednako, opet imamo sada 1,3 da prebacimo u razlomak. Množimo 1 puta 5, to je 5, i dodamo ovu trojku, 5 plus 3, to je 8, kroz 5. I dalje imamo 5 delova, dakle bit će da je to 8 petina. P na sedmi, Q na četvrti, R, pa sve to na kvadrat. Opet kvadriramo razlomak, kvadriramo P na sedmi, kvadriramo Q na četvrti i kvadriramo R. Njega ne moram da stavljam u bilo kakvu zagradu, odmah napišem da je r na kvadrat. To je dalje jednako. Kvadriramo ovdje osmicu i kvadriramo peticu, ili to možemo i napišemo kao ovako dva razlomka, jedan pored drugog koji se množe. Onda imamo p na sedmi pa na kvadrat, to je p na sedam puta 2, imamo q na četvrti pa na kvadrat, to je q na 4 puta 2, i r na kvadrat, to je dalje jednako, 8 puta 8, to je 64, 5 puta 5, 25, p na 7 puta 2, to je p na 14, q na 4 puta 2, to je q na 8, i r na kvadrat. I to je otprilike to u ovom videu, dakle uradili smo nekih 7-8 primjera, 8 primjera vezanih za kvadriranje monoma. Vi provežbajte ove zadatke i probajte da nađete još neki primjer vezan ovu temu i da provežbate. To bi bilo sve u ovom videu. Vidimo se uskoro u nekom narednom. Pozdrav i sve najbolje.